Dakle, što do sad znamo? Niti jedna mlada osoba direktno kroz izbore nije ušla ni u Sabor, ni u Europski parlament. Mladi su iskorišteni kao žetoni u svojim političkim strankama. Ako su se i našli na listi, zauzimali su 10. ili kasnije mjesto. Što ukazuje na činjenicu da mladi nemaju adekvatnu podršku unutar svojih stranaka, a time ni zapravo realnu šancu u izbornoj utrci, usprkos činjenici da su, da su dobili vrlo veliki broj preferencijalnih glasova. Dodatno, te iste stranke niti komuniciraju teme koje su relevantne mladima, niti se direktno obraćaju mladima da ih dodatno motiviraju da sudjeluju u ovim demokratskim procesima. I onda za kontekst imamo politiku i gospodarstvo koja se ukida iz strukovnog obrazovanja, a o građanskom odgoju obrazovanju nema ni riječi. Važno je, dakle, mi smo ušli u kampanju sa udrugom GONG oko spuštanja granica, dobne granice za glasanje na svim izborima na 16 godina, jer vjerujemo da su mladi spremni sa 16 godina glasat. Osim toga, vjerujemo da bi takav korak potegao i druge korake poput uvođenja građanskog odgoja obrazovanja u škole i da se mlade od početka uči političkoj participaciji, što to znači zapravo i glasat i prezentirat nekog i cijela ta odgovornost koju zapravo glasanje nosi. Evo,